Ako ste mikro ili mali poduzetnik i imate ideju kako unaprijediti proizvod, digitalizirati poslovanje ili želite razviti nešto novo i lansirati na novo tržište, ovo je poziv koji ne smijete propustiti. Otvoren je Embrace poziv u sklopu Interreg programa Hrvatska, Bosna i Hercegovina i Crna Gora. Projekti mogu dobiti od 20 do 200 tisuća eura bespovratno uz do 85% sufinanciranja. Sudjelovati mogu mikro i mala poduzeća s partnerima iz najmanje 2 zemlje, a dodatne bodove dobivate ako uključite sve 3, i Hrvatsku, i BiH i Crnu Goru. Ja sam Vito Mrvela iz Portusa i portala Konzultant.hr i u nastavku ću vam objasniti što se financira, tko se može prijaviti i kako vam možemo pomoći da pronađete partnere. Embrace financira suradnju i razvoj između poduzetnika na pograničnom području. Prihvatljive aktivnosti po ovom pozivu su razvoj novih proizvoda, usluga i tehnologija, digitalizacija poslovanja, automatizacija procesa, zajednički nastup na tržištima, brendiranje i marketing, nabava specijalne opreme za razvoj, te stručna podrška, edukacije i pilot projekti. Prijaviti se mogu mikro i mala poduzeća koja posluju najmanje godinu dana i imaju sjedište ili podružnicu unutar područja programa. Svaki projekt mora uključiti najmanje 2 partnera iz 2 različite zemlje, a jedan partner mora biti iz Hrvatske. Zapamtite, dodatnih 5 bodova ostvarujete ako u projektu sudjeluju partneri iz sve 3 zemlje. Ako imate ideju, a ne znate kako ju financirati ili još nemate partnera, Portus i Konzultant.hr pomažu vam da se povežete s poduzetnicima u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori. A 29.10. organiziramo i besplatan webinar o Embrace pozivu, gdje ćemo detaljnije obrazložiti tko se sve može prijaviti, koje se aktivnosti financiraju i kako maksimalno povećati šanse za prolazak. Prijavite se putem linka ispod videa ili posjetite portal Konzultant.hr. Vidimo se na webinaru.